Od čega? Dobro, ja sam Josip Knežević, voditelj odjela za opću i gerijatrijsku ortopediju i traumatologiju u KBC u Split. I mislim da vas interesira stanje ovih ozlijeđenih. Dakle, tijekom večeri zaprimili smo 8 policajaca na obradu i jednog navijača. Od njih 8 šestorica su obrađene na našem hitnom prijemu i svi su zaprimljeni radi lakših tjelesnih ozljeda. Uglavnom se radilo o nagriješenjima ekstremiteta i oni su ambulantno obrađeni i pušteni na kućnu njegu. Navijač je od ovih 6 policajaca, odnosno jedan policajac je imao opekline glave i vrata, također je ambulantno obrađen i pušten na kućnu njegu. Zaprimljen je jedan navijač koji je imao isto lakše ozljede glave i vrata, također je ambulantno obrađen i pušten na kućno liječenje. Najgore je prošao jedan internetni policajac koji je zadobio prijelom vrata bedrene kosti, on je tijekom večeri operiran i sad je u procesu oporavka i dobro se osjeća i nadam se da će biti u redu. Kako komentirate, doktore, samo jedan navijač zatražio pomoć, vjerojatno da je više ozlijeđenih ljudi, da li oni zaziru da dolazi ovdje? Mislim da je bilo više, ali vjerojatno bi se onda ušli bi u proces istrage i onda bi se utvrdio biti identitet, vjerojatno se radi toga nisu javljali.